Početkom ove godine su održani kvazi-demokratski izbori u kojima je naravno samo jedna opcija imala pravo na uspjeh. Na papiru su bile dvije liste za koje se moglo glasati, ali ova druga nepodobna lista je bila sotonizirana putem medija, te su čak neki istaknuti pripadnici te liste poput velikog dinamovca i košarkaša Krune Simona zbog pritiska bili primorani odustati od izborne utrke. Na izborima su naravno pobijedili miljenici medija i politike. Pobijedila je frakcija izrazito bliska globalističkoj liberalnoj stranci Možemo koja vlada Zagrebom. Na papiru je predsjednik kluba postao Velimir Zajec, ali u stvarnosti klubom vladaju Sanjin Španović, Ivan Nauković, Goran Đulić, Tomislav Metelko, te ostali javnosti nepoznati ljudi koji su iznimno bliski vladajućoj Soroševskoj upravi grada Zagreba.